Krajem prošle godine na prijemu za novinare gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić najavio je za 2019. godinu ravnomjerniju podjelu sredstava za medije. Međutim, nakon provedenog tendera pokazalo se da raspodjela nije ni ravnomjerna ni ravnopravna. Najveći dio kolača opravdano je pripao najgledanijoj BN televiziji, ali je Slobom i Radio kao najslušanija radiostanica u regiji podcijenjen ponuđenim iznosom novca. Mićića smo pitali po kojim kriterijumima je vršena raspodjela. Kako vi mislite da koja su to mjerila šta je ravnomjerno, šta nije. Pa vidite, mi smo gledali da svi mediji uglavnom koji su ovdje da dobiju dio sredstava s obzirom na veličinu medija, na pokrivenost, na gledanost, na ono koliko su angažovani, tako da je naravno najviše dobila najveća televizija, BN televizija, iza toga Arena koja je naša televizija i svi ostali su koji su ovdje dobili, tako da nijedan nije mediji da nije učestvovao u tenderu i dobio dio sredstava. A osim što je ekspert za medije, gradonačelnik je i stručnjak za sport, pa je na mjesto predsjednika Savjeta za sport postavio istaknutog člana lokalnog SDS-a, inače po profesiji nastavnika tehničkog obrazovanja Jovana Gajića, koji sa još 6 članova odlučuje o raspodjeli novca sportskim klubovima u gradu. Vidite, ti Savjeti za sport su pri skupštini grada i uvijek je normalnije da bude odbornik, ali u Savjet za sport ima i sportskih radnika i sve ono što je neophodno sportski radnici pripremi, tako da nije njemu minus što je on nije bio sportski radnik, ali je čovjek upoznat sa situacijom kompletnom, sa financijama, sa organizacijom, tako da i plus nije jedini, ima ih 7 u Savjet za sport. Prosto je nevjerovatno da gradonačelnik bez ikakvih relevantnih pokazatelja dijeli novac medijima na području grada Bijeljina. Naime, u svijetu je odavno zaživjela praksa da se nivo gledanosti medija isključivo mjeri šerom, koji izračunavaju ovlaštene agencije. Slobodno ubjeđenje, složit ćete se, nije i ne može da bude nikakav faktor u odlučivanju. Nakaradna podjela financijskih sredstava nije iznenađujuća kada je riječ o Mići Mićiću, ali je neshvatljivo da poreski obveznici i dalje ćute i ne preduzimaju bilo kakve korake da spriječe samovolju gradonačelnika Bijeljine, jer se zapravo radi o njihovom novcu. Uglavnom, informišemo vas da prije nego se raspišu tenderi za dodjelu sredstava, Mićić prvo preko svojih saradnika sa rukovodstvom elektronskih i pisanih medija dogovara iznose. Ukoliko neko ne pristane na ponuđenu sumu, kao što je slučaj sa radiotelevizijom Slobomir, na kraju se ne dobije ništa. Naravoučenije, sa rogatima se kaže naš narod nije bosti. Ne želeći da sporimo da svi mediji zaslužuju određenu podršku i pomoć gradske uprave, postavljamo pitanje kako je moguće da po svim relevantnim pokazateljima najslušaniji radio na području Bijeljine i regiona, Slobomir radio, nije uvršten u financijsku raspodjelu sredstava. Ako je i od Miće Mićića, mnogo je.